Poštovani gledatelji, dobar vam dan. 18. sati, vi pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što danas izdvajamo. Zoran Milanović najavio kandidaturu za još jedan predsjednički mandat. Što se događa s javnim prijevozom u Zagrebu? U goste nam dolazi sindikalist Zeta Neven Brnjas. Otvoren muzej kravate u Tomićevoj ulici. Kilometarske kolone na zapadu grada, gužve na Jadranskom mostu i kaos na zagrebačkim ulicama postala je uobičajena zagrebačka priča. Na relaciji od Upca do okretišta Maksimir, zbog problema s napajanjem, tramvajski promet je danima je u prekidu, a u javnom prijevozu svakodnevno nešto novo iskoči, poput tramvaja s pruge ili pak puknuća autobusna na pola. Od gradske vlasti nema ni tona o kolapsu zagrebačkog javnog prijevoza. U susret sutrašnjoj sjednici Gradske skupštine zastupnici Gordana Rusak te Ivica Lovrić osvrnuli su se na loše stanje uzetovih autobusa i dotrajalih tračnica na kojima prometuju zagrebački tramvaji, za koje smatraju da su za građane po život opasni. Da je zbog radova zatvoreno jedno od najprometnijih raskrižja poput križanja Horvaćanske i Selske, kao i već duže vrijeme većina prometnica diljem Zagreba, stanovnicima metropole već postala prirodna pojava, kao i nedostatak adekvatne alternative. Rješenje za gužve gradska vlast vidi u javnom prijevozu. No problem je što je ponuđeni javni prijevoz u gorem stanju nego raskopane ceste diljem glavnog grada. Kašenje autobusa i kvarovi tramvaja Zeta postala su svakodnevnica, dok je pak u ponedjeljak prometni kolaps doživio svoj vrhunac, kada je veliki broj vozila stao zbog kvara na trafostanici Dubrava, zbog čega još uvijek promet u prekidu. U Dubravi došlo do onog katastrofalnog zastoja, ne bih rekla samo zastoja tramvaja, nego do kvara i požara stanice koja je bitna za napajanje tramvajske mreže. Pa kad ste mislili da je to kraj, da gore od toga ne može jer tramvaji tamo stoje već dva dana, odnosno ne voze, voze autobuse, a ti su autobuse onda maknuti s nekih drugih linija pa je tamo gužva. Dakle, kad mislite da ne može gore, onda pukne jedan autobus na pola jučer. Javni prijevoz je u nadležnosti grada Zagreba i glavno prijevozno sredstvo za veliku većinu građana, koji očekuje od gradonačelnika Zagreba da obrazloži kako se javni promet održava, zašto se iz dana u dan ponovi kolaps poput zapaljenja trafostanice te danima obustavljenog prometa za više od četvrtinu građana metropole. No gradska vlast i dalje šuti, te se već danima ponaša kao da se apsolutno ništa slično poput pucanja autobusa na pola događa. U Zetu tamo je puno gore nego što mi to možemo vidjeti kroz puknute autobuse. Radi se o jednom potpunom raspadu sustava. Znači, grad Zagreb ima 120 km tramvajskih pruga. Redovito održavanje tih pruga je podrazumijevalo rekonstrukciju oko 9 km svake godine. Tako da bi negdje u 12-13 godina se završio ciklus. U 3 godine nije rekonstruiran niti jedan kilometar. Ne 27, nego niti jedan. Jedino su sanirani tamo, ne znam, gdje bi baš puknula tračnica, pa bi se tih 100 metara saniralo. Zet je prošle godine nakon poreza na dobit od 119.000 eura ostvario gubitak od 80.000 eura. I sve to u subvenciji iz gradskog proračuna u iznosu od 130 milijuna eura. Ono što je zabrinjavajuće da je tehnička ispravnost iznosila svega 57,47%, što bi na sutrašnjoj sjednici gradonačelnik Tomašević trebao objasniti, jer ipak se na prvome mjestu radi o sigurnosti građana koji riskiraju koristeći javni prijevoz kojeg plaćaju. A u našem studiju pozdravljamo gospodina Nevena Brnjasa, poznatog i kao zviždač. Inače, predsjednika sindikata radnika Zeta, koji na cijelu ovu trakavicu s javnim gradskim prijevoznikom gleda malo drugačije od vodstva te gradske tvrtke, odnosno vodstva grada Zagreba. Zato ćemo ga danas pitati što se to u Zetu događa, zašto je na ulicama i tračnicama sve manje vozila, zašto se svako toliko autobusi zapale, a tramvaji iskoče iz tračnica. Zašto već gotovo 3 godine tramvaji ne prometuju Jadranskim mostom. Zašto već 3 dana ne prometuju Dubravom? Gospodine Brnjas, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan svim gledateljima. Evo, što se to događa za početak s tramvajima u Dubravi? Ovako. Treći dan, tu se događaju veliki problemi koji nisu od juče, nego se protežu, koliko sam ja uzeto, 22 godine. Postoje te takozvane trafostanice
koje su rađene prije 42 godine, govorimo ovo je u Dubravi koja je prekinula promet u Dubravu i tako dalje, ona je stara koliko je i Dubrava sagrađena, neki 42 godine. One nisu projektirane na ove Končarove tramvaje koji troše puno struje i onda se desilo to da čak i još onda dok sam ja vozio tramvaj niste mogli paliti ujutro više tramvaja u redu jer bi povuklo puno struje i iskapčala bi ta sklopka u trafostanici. To se zna 22 godine, to se nije išlo modernizirati, nego su svi puštali slučaju i još su jednu stvar napravili. Oni su išli mijenjati osigurače, pojačavati, umjesto da i normalno i onda se desilo prigrijavanje kablova svega i došlo do zapaljenja. Vi ne možete pojačavati, jači osigurač stavljati na kabel koji to ne može podnesiti. Ali evo iz ETA tvrde da su to neki manji. Ne, to su kvarovi da bi to uskoro trebalo biti riješeno. Pa evo vidite koliko to traje. To nisu manji kvarovi, to su ogromni kvarovi. Zašto? Zato što kad je u pitanju trafostanice, to nisu neki dijelovi koje vi možete otići u dućan, kupiti kod Tokića ili negdje. To se sve radi po narudžbi. To su ogromne. I to traje. I traje, vremenski traje. Znači, znali su za taj problem 22 godine, nitko nije radio, pogotovo zadnji 3 godine kad su dolazilo što više ovih novih tramvaja. Ja ću vam to probati plastično dokazati. Imate utičnicu i sad u utičnicu štekate jedno ono sa 3 rupe, štekate 3 klime, ne znam, 2 pešnice, ovo ono, i ona više ne može trpiti, počne se grijati. To se, i normalno se zapali kabel. To se dogodilo u ZET-u. Što da možemo očekivati građani, obzirom da se dešavaju svakakvi zastoji danas posebice dosta zanimljivo? Danas je izbacio i Kvatrića, upravo sada je izbacila i Kvatrić elektromreža. Jednostavno, tu će morat po meni, sada je HEP i Končar su ušli u cijelu priču, jer to su sve njihovi dijelovi. Oni će to morat modernizirat, jer ovi su naručili još tramvaja ovih novih, to su ogromni potrošači struje i to će padati i goriti ukoliko se sve to ne digne na novu razinu i debelo pojača napon i sve ostalo u te mreže. Kad smo već kod vožnje ili ne vožnje, već gotovo 3 godine tramvaji ne voze niti preko Jadranskog mosta, neki bi rekli ovako zlobnici, neke zemlje bi davno prije napravile neke duže relacije nego par metara. Je, ovdje se radi navodno o sanaciji samog mosta. Uh-huh. Prema ono što sam ja čuo, oni tvrde... Pa što? Samog, da, neki bi obnovu napravili? Bi obnovili, sigurno da ne. Mislim, sagradili bi 2 mosta. Koliko je Bandiću trebalo Jaronski da sagradi? Znači, mogli su da sagraditi već 2 do sada, ne? Uh-huh. Tako da ovoga... Zašto oni neće tu ulagati? Nema opće gore radnika. Oni viću stalno da nekakvi natječaji padaju. Kako može padat natječaj? Imaš penale. Ako čovjek ne odradi posao, nabiješ mu penale, automatski uzme drugoga za radovi i on to napravi. Mislim, čudni su tu poslovi oko tog mosta i tih natječaja i firmi. To. Vi ste dosta dugo ukazujete na probleme u ZET-u. 22 godine. Čisto za možda informaciju našim gledateljima. Rekli ste mi malo prije, 17 opomena pred otkaz ste dobili, 2 puta ste dobili otkaz. 2 puta otkaz, da. Sada i ste put u mirovini za klevetu. I sada ne puštate. Nemam šta, jednostavno. Nemam šta izgubiti. Pa nemam kaj, jednostavno ako toliko godina, ako oni nisu vidjeli da mi ne mogu ništa, onda jednostavno ne znam. Dobro, bitno je ukazivati na probleme, uvijek, ali isto uvijek, tako bitno uvijek, da druga strana uvijek čuje i da se neke stvari naravno poprave. Ne, ja sam rekao, tu su građani u pitanju, ja objavljam stalno te vide i praktički jedini koji objavljam sve te vide na tim mrežama da vide šta se aktualno događa. I ta trafostanica kad je planula, ja sam odmah ujutro objavio, ljudi su vidjeli. Naravno, svi glavni rukovodeći su stali pred mene, vikali su, nemoj snimat. Snimat ću. To nije vaše, to je gradsko vlasništvo. Nijedan taj dio na trafostanici niste vi kupili, nego građani su platili. Imaju pravo znati. Svjedoci smo zapravo svakodnevno iskakanje iz tračnica, samozapaljivanje. Je, iskakanje iz tračnica. Evo, ovo je dosta zanimljivo slučaj. Autobus na pola je bio preplovljen. Je, tu je ovako. Ti autobusi stari, nekada davno smo imali kvalitetno održavanje autobusa. I oni su išli praktički do kraja svoga vijeka. Uh-huh. Sada na nekakvih 1 milijun kilometara se mijenja i po 3 puta motor na jednom autobusu. Uh-huh. To su katastrofalne situacije. Znači, jednostavno ne postoji više ni ljudi koji bi radili. Mi smo u ZET-u desetkovani. Servisi su desetkovani. Odjel za održavanje je desetkovani. Mi smo imali 190 ljudi u građevinskom odjelu. Sad ih imamo neki 20. Dakle, dolaskom nove gradske vlasti, hoćete reći da su se stvari pogoršale? Yes. Ili yes. Barem nažalost, moram reći, ja sam se nadao da će biti bolje. Imao sam neku želju, volju. Međutim, moram priznat, pogledat ću u oči svakog od njih, pogoršalo se. Zar ne povjerovati, ali definitivno se pogoršalo.
Po vama onda ZEC, mislim, zapravo je vrlo ozbiljna i primjedba ili kritika kada kažete ZEC nije siguran. To je dosta teška poruka i građanima. Pa evo vam onaj tramvaj što je na onu kocku naletio, vidjeli ste ono isto video koje sam ja izbacio, koje sam dobio od građanina, koje sam ja izbacio, se oni ljudi ne usude svašta pustiti, ja to sve objavim. I ovoga, da je, ne do Bog da je ona kocka bila malo višlje u sredini na kontrastrani, mi bi imali prevrnu tramvaj. Kad neko strada, onda se nešto valja... Nažalost, bojim se da se to čeka, a to je neminovno. Kako je stanje tračnica, skretnica, dosta je velika i buka? Skretnice naravno su veliki problem, zato što su stare, dotrajale, recimo vani u Njemačkoj već 30 godina je to sve automatizirano. Znači, vi nemate ništa sa skretnicom, vi dolazite s tramvaja, ona sama okreće. Kod nas se dešava to da čak skretnica okreće ispod tramvaja sama. I ne samo da ona okrene sama, nego ona izbaci tramvaj. I onda da se operu, da nisu oni krivi, okrive vozače, pišemo opomene pred otkaz. I onda kad se to malo prođe, ta hunka, ne, onda kao, evo, spašavamo ga, vraćamo ga na posao. Znači, to je konstantno što se dešava. Ljudi su toliko u strahu više od, ono, boje se doći na skretnicu jednostavno. Razumijete kako ću reći? Te skretnice sve neispravno, i kocke, i baš je loše stanje. Dobro, a kakva je komunikacija vaša prema gradskoj upravi? Ima li nekakve dvosmjerne komunikacije? Ukazujete naravno na probleme? Ima, ja sam ovoga vijećnik na toj listi i ja sam ukazivao i molio da se to radi. Još prije izbora ja sam sa sadašnjim gradonačelnikom Tomaševićem, prije nego što je dobio izbore, ja sam ga molio, rekao sam, Tomo, molim te, ZET je u lošem stanju, to bi trebalo srediti. Na Borongo imam fotografije. On je mene potapšao, rekao, ako dobijemo izbore, vidjet ćeš da ćemo mi to složiti. Na kraju nije složio, nego još pogoršao za sigurno 70%. Onda vam je vrijeme možda da uđete u... Pa gledajte, valjalo bi se probati boriti za građane i za te ljude. Ja ću probati, ali kažem vam koliko mogu, jer ja sam opet samo jedan čovjek, ne mogu tu, kak da vam kažem. Mislim, ja sam uvijek u svemu sam bio i u borbi protiv ovoga. Koliko ste problema do sad zbog toga imali? Jako puno problema. Kao što ste sami rekli, zove vas zviždača, znamo kakav je položaj zapravo zviždača. Najgore je bilo što sam ja osobno, što me začudilo, da su meni sindikati napisali minus 416 kuna jer sam izašao u javnost. Sindikati koji bi trebali štititi radnike, dva najveća, su meni oduzeli 416 kuna jer sam izašao u javnost i ukazivao na nepravdu. Sad više to ne mogu jer sam ja je predsjednik od jednog od sindikata. Ne? Mm-hmm. Ne, to je strašna situacija što se događa. Ne znam, to će se morati ispravljati. Ja sam uvijek za uspostavljanje nekakvog normalnog dijaloga i sa strane medija, naravno moram reći. Svako pitanje se mora moći uputiti nekom koji je nadležan. Ja se iskreno nadam da ćete i nastaviti to raditi, ukazivati, ali da će biti nekakve konverzacije s druge strane i novog vodstva ZET. Gledajte, ja sam ukazivao, evo recimo kad je bio potop u servisima, kad je kiša navrla, ja sam doslovno stajao u vodi, po struje curila voda, ja sam njima pokazivao da tu čovjek može poginuti, razumijete? I oni umjesto, recimo na primjer, umjesto da su zamijenili kompletnu instalaciju, oni su išli krpac nekakvim zakrpama, to nije rješenje. Vi morate vidjeti u kakvim neljudskim uvjetima rade ljudi u servisu. Pa to je toliko prljavo, ja sam objavio slike i to se, toliko prljavo. Pa ja da sam žohar ne bi tamo bio, a kamoli ne radnik. Koliko su mediji po vama zapravo ovako, mediji, se ovih tema, jako malo, naravno na nacionalnoj razini mediji, je to dosta teško čuti. Da, ovako, ali... mediji kad je nešto hit, ajmo to tako reći, kad je nešto ono baš udarna tema, onda su me znali zvati, onda sam znao govoriti ovo ono, ali recimo nekako ovako malo duža priča da probamo objasniti, boje se. Ne znam zašto, u strahu su takve stvari objavljivati. Ne znam, nemam nekog objašnjenja, a vrlo interesantno i bitno za sve građanine i građanke ovog grada. Ne? U svakom slučaju jako važno. Hvala vam na dolasku, bit će prilike još vas ugostiti. Hvala vam puno. Što da kažem, nastaviti dalje. Naravno, apsolutno. Zagrepčani će od nadolazeće ogrjevne sezone na još 3 godine plinom opskrbljivati tvrtka Međimurje Plin, a ne kao stoljeće i pol do sada gradska plinara Zagreb Opskrba. Rezultat je to gubitka nedavnog natječaja s obzirom da je zagrebačka tvrtka ponudila daleko višu cijenu od one koju je ponudila međimurska tvrtka. Gradonačelnik Tomašević i njegovi ljudi naravno nisu ništa krivi, već je kriva HERA, a dijelom i međimurska tvrtka.
Nešto krivice nosi i pokojni Bandić, jer su, tvrdi Tomašević, njegovi ljudi zadužili plinaru pa se zato išlo s višom cijenom plina, zbog čega je natječaj i izgubljen. Naravno, to je Tomaševićevo viđenje stvari, gdje on po običaju ništa nije kriv. Malo drugačije na sve gleda skupštinska oporba. Evo što kaže zastupnica Gordana Rusak. Izvješće holdinga pokazuje da su u prošloj godini ostvarili prihod od 240 milijuna eura od prodaje i distribucije plina. I da to čini gotovo 40% ukupnih prihoda holdinga. Za ilustraciju, prvi sljedeći najveći prihod je od zbrinjavanja otpada i čišćenja, dakle 66 milijuna eura, naspram ovih 230 milijuna eura. Što to znači? Gubitak posla distribucije plina u gradu Zagrebu znači i krah holdinga. Novih 240 milijuna eura treba dodati još i 12 milijuna eura koji su platili kao jamstva dobavljaču plina, znači ta jamstva stoje i to ćemo isto morati platiti. Znači, ovo nedobivanje posla u opskrbi grada Zagreba plinom znači krah holdinga. Ali da je to jedini problem holdinga, nego nije. On ima još jednu omču oko vrata o kojoj se ne govori, ali se može iščitati iz ovog izvješća. Dakle, u samo godini dana kamate na kredite su porasle za 10 milijuna eura. Dakle, za 10 milijuna eura moramo više platiti kamata nego smo platili 2022. godine. A to je vezano uz onaj kredit, podsjetit ću vas, iz rujna 2022. godine, kada je uzet kredit od 240 milijuna eura i to kredit sa varijabilnom kamatom, da bi se zatvorili krediti koji su imali fiksnu kamatu. A upravo smo i dobili e-mail od Zeta u kojem piše da je promet Dubravom upravo uspostavljen. A kada je poduzetnik Petar Pripuz gradonačelniku Tomaševiću i medijima uputio pismo u kojemu piše kako njegova tvrtka CIOS s gradom Zagrebom, odnosno holdingom, posluje bolje otkako je on gradonačelnik nego što je poslovala u 20 godina mandata Milana Bandića, Tomašević je rekao kako to nije istina, te da se poslovanje holdinga s CIOS-om prepolovilo. Rekao je kako će na nadolazeću sjednicu Skupštine dostaviti sve transakcije na relaciji holding-CIOS koje valjda to dokazuju. Pitali smo stoga skupštinskog predsjednika Klisovića je li ili planira li gradonačelnik to dostaviti na sutrašnju sjednicu. Ako da gradonačelnik kao posebnu točku, ja ću to uvrstiti bez daljnjega, odnosno morat ćemo glasati pošto po hitnom postupku ide. Ako ne, onda je prilika kada bude izvješće holdinga, godišnje izvješće holdinga, da se priupita i ta stvar. Ja vjerujem da će gradonačelnik već onda biti spreman sa podacima. Mislim da će to biti na toj točci dnevnog reda. A predsjednik Milanović bio je na otvorenju muzeja kravate u Tomičevoj ulici. Nakon otvorenja stao je pred mikrofone i za razliku od svaki puta do sada, kada je govorio i po sat vremena, izjava mu nije potrajala niti minutu. No, kako se ono kaže, ponekad je manje više. Dakle, nije dugo govorio, ali je zato najavio kandidaturu za drugi mandat na Pantovčaku. Očekujem podršku SDP-a. Treba će mi iz niza razloga i organizacijski, dakle da me ne pokradu. I pitali ste me, pa vam kažem, eto sad, bez suvišnih zašto. Imam najviše znanja i iskustva od svih mogućih kandidata, ali to naravno nikada nije presudno. Ne mora biti ni sada, ali to su moji aduti. To je to. Hvala lijepo, ugodan dan. A prije odlaska k Mati Rimcu na predstavljanje robotaksija, doduše neuspješno, s obzirom da se autonomno vozilo čak dva puta nije odazvalo pozivu, premijer Plenković održao je još jednu sjednicu vlade, te najavio da će ministar financija Marko Primorac sutra predstaviti novo izdanje narodnih obveznica ročnosti 3 godine s ciljem prikupljenja 750 milijuna eura.
Zavod za visoki napon i energetiku Fakulteta elektrotehnike i računarstva obilježava 90. obljetnicu osnutka. Zavod je osnovan davne 1934. godine u sastavu tadašnjeg tehničkog fakulteta pod nazivom Zavod za visoki napon. U svojoj bogatoj povijesti zavod je iznjedrio brojne hrvatske stručnjake i znanstvenike. Donosimo detalje s proslave velike obljetnice. To je jedna vrlo značajna obljetnica koja pokazuje veliku, jaku tradiciju energetike u Hrvatskoj akademskoj zajednici. Sve ono što se zbiva i na ostalim fakultetima u Republici Hrvatskoj je nastalo u okviru jezgre koja je formirana tim laboratorijem. Stručnjaci Zavoda za visoki napon i energetiku su u tih gotovo 100 godina sudjelovali u svim velikim značajnim ili najznačajnijim projektima hrvatske elektroindustrije i hrvatske energetike, dakle proizvodnje, distribucije i prijenosa električne energije. Njihov je nemjerljiv doprinos i u izgradnji i radu nuklearne elektrane, a u zadnjih desetljeća vrlo veliki i značajan u obnovljivim izvorima energije. To je jezgra elektroenergetske struke, na fakultetu naglašava dekan. A kada se to stavi u kontekst povijesti, to izgleda ovako. 1926. godine Visoka tehnička škola je ušla u sastav Sveučilišta u Zagrebu kao tehnički fakultet. 1956. godine su formirani tehnički fakulteti, uključivo i tadašnji elektrotehnički fakultet, što dakle znači da za dvije godine obilježavamo i 70 godina samostalnosti fakulteta, odnosno 100 godina tehničke visoke izobrazbe. Na fakultetu su izuzetno ponosni na svoju prošlost, kao i na mnoge cijenjene akademike i profesore koji su bili dio fakulteta. Profesor Juro Horvat je prije 90 godina osnovao Zavod za visoki napon, koji je kasnim restrukturiranjem prešao u Zavod za visoki napon i energetiku. U svojoj povijesti ovaj zavod je imao puno velikana energetike, osobito valja istaknuti akademika Hrvoja Požara, te profesora Danila Feretića, koji je bio tehnički direktor izgradnje nuklearne elektrane Krško, te i danas naš zavod radi puno posla vezanih za sigurnost pogona nuklearne elektrane Krško. Na 90. obljetnicu osnutka predstavljeni su povijesni uspjesi i zanimljivosti vezane za Zavod za visoki napon i energetiku, te će biti predstavljeni rezultati brojnih istraživačkih i stručnih projekata kojima se danas Zavod za visoki napon i energetiku bavi. Hrvatska kao domovina kravate, a Zagreb kao njezin glavni grad dobio je novi dragulj, muzej Kravatikum. Smješten u srcu grada, ovaj muzej otvara svoja vrata krajem lipnja kako bi posjetiteljima približio fascinantnu priču o kravati. Ovdje možete saznati sve o povijesti ovog ikoničnog odjevnog detalja uz jedinstvene interaktivne izloške koje će vas provesti kroz prošlost i budućnost kravate. Stoga ne propustite priliku postati dio ove priče koja povezuje Zagreb s njegovim najpoznatijim kulturnim izumom. Zagreb je dobio novo kulturno i modno središte, muzej Kravatikum, posvećen jednom od najprepoznatljivijih simbola Hrvatske, kravati. Smješten u Donjogradskoj Tomičevoj ulici, Kravatikum je jedinstveno mjesto koje nas vodi kroz fascinantnu povijest ovog odjevnog detalja. Mi smo tu vidjeli jedan ogroman potencijal da imamo nasljeđe koje gotovo apsolutno cijeli svijet zna što je kravata, a jako malo se još uvijek, bez obzira na veliki trud i Akademije kravatike, to spustilo na ovu razinu gdje prosječan turist u kratkim plaćama može ući ovdje i naučiti nešto o kravati. Od romantičnih početaka do suvremene mode, muzej Kravatikum nudi kreativnu viziju budućnosti kravate. Povijest kravate prezentirana je na moderan način s interaktivnim i neočekivanim izlošcima. Zaštita baštine kao takva je sigurno nešto što nam je bilo na pameti. Jednostavno je nedopustivo da turist hoda ulicama grada Zagreba i da nije uopće svjestan činjenice da je kravata naša. I to je upravo i misija ovog muzeja, da širi tu vijest, ali isto tako, kao što sam rekao, da zaštiti tu vrijednu baštinu. Kravata, koja je odavno prerasla u simbol poslovnih ljudi i svečanih prilika, ima svoju bogatu povijest koja datira još iz 17. stoljeća.
Prve su kravate izrađivale žene za hrvatske vojnike plaćenike u 30-godišnjem ratu, a Francuzi su ih nazvali La Cravate. Od tada je kravata postala globalni simbol stila. Predsjednik Republike Zoran Milanović prisjetio se kako je svoju prvu kravatu zavezao 1980. godine na školskoj priredbi. To sam preživio, dakle nisam se zagutio s tom kravatom i nakon toga sam je malo nosio dok nisam počeo raditi. Kravata ima posebno mjesto u našoj kulturi, nešto što nas veže kroz stoljeća i nose ju svi. Stoga ne propustite posjetiti ovaj jedinstveni muzej i postanite dijelom priče koja povezuje prošlost i sadašnjost kroz jedan jednostavan, a tako značajan odjevni detalj. Nakon rezultata sinoćnjih utakmica na Europskom prvenstvu, bilo je i više nego jasno da je Hrvatska izgubila i one minimalne šanse za plasman u osminu finala. U Zagrebačku zračnu luku Zlatko Dalić i njegovi igrači sletjeli su nešto iza 13 sati, dok su Josip Stanišić, Marin Pongračić i Luka Sučić otišli prema Minhenu. Vatrene su dočekali navijači kojima je zahvalio izbornik Dalić. Kapetan Luka Modrić dočekan je ovacijama, a Borna Sosa kratko je poručio kako treba biti dostojanstven i u porazima, te da je veliki žal što nisu prošli dalje. I još vrijeme u nastavku dana u Zagrebu, promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i nestabilno. Na širem području grada mjestimice kiša i pljuskovi s grmljavinom moguće izraženiji. Vjetar uglavnom slab uz pljuskove pojačan. Temperatura zraka oko 25 celzijevaca, nešto niža navečer i u noći. Bio prognoza i dalje razmjerno nepovoljna. Pogledajmo još i prognozu za četvrtak. U Zagrebu će sutra prevladavati djelomice sunčano s promjenjivom navlakom, ali još ne posve stabilno, lokalno malo kiše, a popodne poneki pljusak s grmljavinom. Ujutro može biti i magle. Vjetar većinom slab, najniža jutrenja temperatura zraka oko 18, a najviše oko 27 celzijevih stupnjeva. U unutrašnjosti promjenjivo oblačno, na Jadranu sunčanije, ali još nestabilno. Mjestimice kiše i pljuskovi s grmljavinom najčešće na istoku, a lokalno mogu biti izraženiji. Na sjevernom Jadranu najmanja vjerojatna za pljusak, ujutro na kopnu ponegdje magla. Vjetar većinom slab, na Jadranu umjeren sjeverozapadni, uz obalu i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 14 do 19, na Jadranu od 17 do 22, a najviša dnevna od 24 do 29 celzijevih stupnjeva. Utjecaj vremena na ljude još uvijek može doprinijeti manjim tegobama vezano uz zdravlje meteoropata i kroničnih bolesnika. Nešto niže temperature zraka bit će mnogima ugodne, pa će se i tegobe lakše podnositi. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak dana. Doviđenja.